Simona, kad je ovako čovjek pored tebe, nekako se napuni pozitivom, dobrom energijom i osmijeh odmah na licu. Bogu hvala i slava. Moje srce uvijek se doći da se sjećam dobro, prije svega zahvalno. Jer u zahvalnosti su sve one milosti koje nam Gospodin daruje. Zahvalna sam na svemu što sam prošla, na svemu što mi je Gospodin darovao i na svemu što danas živim. Kako izgleda danas tvoj život u Austriji u Lincu? Radosno izgleda, ali isto tako uvijek svjedočim. Roditeljstvo, majčinstvo je jedna velika žrtva, sebe darje, odricanje, ali najveći blagoslov. Nema tog blagoslova kada vidim moju dječicu, kada mi se raduju, kada ih odgajam, kada ih učimo vjeru, kada su to oni kraj mene, kada sam ja i majka i njihova domaćica i kuharica i čistačica, sve u jednom sam ono, sve u jednom za njih, s njima i koračamo polako iz dana u dan strpljivo. Kako je izgledao taj trenutak kad si upoznala Isusa i kad si zapravo shvatila da je to put kojim želiš ići? Ante mi je rekao za tabor, Ante mi je rekao da dođem i Fateru Zvijezdanu. Obraćanje je proces koji traje cijeli život. Ono prvo bitno je da dolazim Gospodine, dolazim vršiti tvoju volju, gdje obraćanje predajemo u sakramentu sve te ispovedi životne, ali onda je i borba, idemo polako, korak po korak, gradimo kuću ciglu po ciglu i tako gradimo naš život s Gospodinom sve do cilja, do one vječnosti gdje nas On sve nas čeka zajedno da dođemo. Odmah kažem, sam povjerovala, jer moja duša, iako sam tjelesno služila sam svijetu, tijelu, đavolu, služila sam grijesima ovoga svijeta, živjela sam na dnu grijeha, ponoru, zla i grijeha, ali moje srce uvijek je vapilo, uvijek sam željela novi život, tražila sam uvijek i u muškarcima, i u društvu, u izlascima, u svemu sam tražila taj novi život, nego ko će me spasiti. Želim neko ko će me spasiti, a to je zaista bio, mogu biti samo naš Otac koji je poslao svoga Sina da me spasi. Znam da si oprostila i Anti. Yes. U jednom svom intervju si rekla svega je bilo, ali evo u konačnici On te zapravo i upoznao sa ovim novim životom. Ante me doveo na tabor i moje malo srce uvijek će biti zahvalno Isusu na Anti. Uvijek molim za Antu, istini iz kontaktu smo isti. Ante će uvijek biti u mome srcu, u mojoj molitvi i u zahvali. Jer upravo kroz njega je Otac Nebeski djelovao da dođem na tabor i da me spasi, Bog moj, da me ozdravi, da me oslobodi i daruje mi predivnog muža, dječicu i da danas zaista se trudim biti brižna majka, a prije svega vrsna žena koja ima strah Boži, koja ljubi Boga iznad svega, a bližnjeg ako samoga sebe i da opraštam do kraja uvijek. Što ti je na tom putu nekako bilo najteže? Borila sam se, dugo sam se borila. Bilo je tu i napadi od ljudi, od okoline. Ne dotiče me ništa što će neko reći za mene, što sam bila, što sam radila. Zato moje srce samo o tome javno svjedoči. Znam, rekao je Sveti Augustin kad su ga jednom napali, bio si bludnik, bio si ovo, bio si, nabrali su mu sve. Rekli su, istina je, istina. Bio sam to sve, ali bio sam još gore. I tako ja za sebe rečem, bila sam sve to što pišete na portalima svuda, ali bila sam još gora. Ali zamislite tu Božju veličinu, Božju ljubav i dobrotu koja je rekla Simona, opraštam ti, idi i ne griješi više. I to je moje malo srce zaista shvatilo. Otac moj nebeski oprostio mi, moj Sin, znači Duh Sveti, darovao mi je novu snagu, novi mir, da zaista mogu ići, svjedočiti u ljubavi, u miru i sva ona progonstva, sve ono što mi je bilo teško na, putu, na tom putu, sve ona kamenja koja su me spoticali, postali su onaj moj mostić da idem još bolje, još snažnije i da svakog tog čovjeka ljubim. Simona, kakav je plan i program? Što si zacrtala za neku blisku budućnost? Želja mi je možda da opet idem raditi kao make artist. Dobro. U Austriju. To mi želja, šminkanje moj hobi. Volim šminkati. Ja sam, kad kažem, kao slikar, volim to ukrašavati, to na lica i to, ali evo, opet kažem, prepuštam Božjom providnosti i sve, ali opet, moj muž i ja otvoreni smo životu. Ja imam 37 godina, mlada sam još, tako da ako je očeva volja za još djece, mi smo otvoreni tome. Mi smo otvoreni uvijek tome. Daj nam neki savjet, neku ideju, neku misao vodilju koja tebe vodi kroz život, a koja bi pomogla i našim gledateljima da se ne sutra, nego već danas osjećaju bolje i da žive bolje, da možda ako su malo skrenuli s nekog puta, da dođu na onaj pravi. Od sveg srca, što moje malo srce može savjetovati je da se mole. Jer Bog čuje svaku molitvu, svaku. Bog čuje svaki vapaj. I svaki vapaj dolazi do njega, svaki.
Simona, hvala ti mnogo. Bilo je divno razgovarati s tobom. Bogu hvala na svemu, hvala tebi, Davore, i želim ti obilje Božjeg blagoslova i svako dobro, sine. Hvala ti mnogo.